Još jedna završna riječ, poslije ove male svečanosti, jedna velika svečanost u stvaru pića, hrane, u susjednoj prostoriji koja je nešto hladnija dole. Hvala vam lijepo. Onda žurimo. Dakle, koje nismo gledali u Jugoslaviji ono vremena koje još nisu bili kasnije generacije znati. Ja bih samo zamolio Nenada Patu, on je dugo vremena bio urednik u redakciji u kojoj je Jožica radio, da kaže par riječi. Više ne mogu ništa naći. Uvijek sam se divila kako u onom ogromnom neredu, u onoj hrpi knjiga može da nađe ono što mu treba. Koji puta usred noći